dobrodošli na plavu noć. Na noć prvaka, na noć nogometnog kluba Široki Brijeg. Ujedno i donatorska večer, donatorska noć, sredstva prikupljena na ovoj večeri ići će za gradnju krova na sjevernoj tribini stadiona Pecara. Pozdravljam vas sve u ime nogometnog kluba Široki Brijeg i u svoje osobno ime. Čast mi je i zadovoljstvo što ste se večeras okupili u ovako velikom broju, što ste došli na našu tradicionalnu plavu noć. Želim vam da se u ostatku večeri osjećate ugodno ovdje u Širokom Brijegu i da uživate u pjesmama hrvatske legende, legende hrvatske estrade, naše gore list Mate Bulića. Hvala. Jednom kada život moje oči sklopi, kameno me topi, tebe tu poštopi. Ustriš mi napiši, večarina oba, pograje pjesmu i zemlju kad je doba. Ušao u jednom drugom sportu, ali u tom sportu je širok i jak. Dozvolite mi da čestitam prije svega generalu Jeliću i gospodarstvenicima Širokog na jednom projektu koji je možda pouka i poruka svima nama, ne samo ovdje u Hercegovini, nego i u Hrvatskoj, kako i na koji način se može doći do uspjeha. Ako volite i ljubite ono što cijenite, a to je svoj narod, svoja domovina, i ako imate jasan cilj i ako ponudite mjesto gdje će se svi oni koji osjećaju i vole svoju domovinu okupljati, ako ponudite mjesto gdje će se djeca hrvatska moći baviti sportom, onda je rezultat takav kakav je. A koji je to rezultat? Široki. Možda kad ovako kažete ne znači ništa. Međutim, u nogometnim krugovima budite sigurni da je to klub koji ima itekakav pedigre. I stoga, drago mi je da vas vidim ovako večeras u velikom broju na donatorskoj konferenciji, na donatorskoj večeri, jer ova donatorska večera će omogućiti ovim mladim dečkima tu da smogu dobro igrati. Želim vam puno sportskih uspjeha,
kao što želim i puno sportskih uspjeha i ostalim klubovima, hrvatskim klubovima u BiH. Hvala lijepo. Moje dame i gospodo, dragi Trskipe, naš župniče, prije svega svima vama iz uprave nogometnog kluba Široki Brijeg, svima nogometašima, svoj mladosti Širokog Brijega i svima vama, dragim gostima, večeras okupljeni u ovoj divnoj humanitarnoj, odnosno donatorskoj večeri, od srca želim iskazati svoje zadovoljstvo da mogu podijeliti par riječi s vama i naravno nećemo drugo govoriti, nego vrlo jasno kazati. Široki Brijeg je svima nama u srcu, on treba biti veliki i kao grad, gospodarski grad, treba biti veliki kao kulturni i sportski grad, najveći hrvatski grad. Zbog toga svima onima kojima je Široki Brijeg na srcu, kojima je nogomet na srcu, neka ova večerašnja donatorska večer omogući da možemo kazati neka nam Široki Brijeg živi vječno, neka uvijek bude najbolji. Svako vam dobro i živjeli, veselimo se zajedno uspjesima našeg nogometnog kluba Široki Brijeg. Živjeli. Znate da žene, evo kada prekostira počinje biljačani, tako? Znate da žene, iskoristite priliku oželjanije. Znate da žene u veljači najmanje pričaju. Ne zbog mačaka, ne. Zato što veljači ima samo 28 dana. Ja se pričao damama, malo samo pojačajte tempo, bit će to isto. Evo, gospodin Šuker rekao da se bavio nekim sportom koji nije nogomet. Sad ja nakon rukometa navijem za svaki. Zašto Crnogorci najbolji na svijetu vaterpolu? Zato to je jedni sport gdje možeš biti prvak da se ne odnojiš. A nemojte vi shvatiti da ste, da ćete vi biti prvaci Širokog ako niste znojili. Ja s tribina vidim, ja točno znam ko se znoje, ko vidi se. Ja bi da sam isto Mije ugradio u dresove vlažnost organizma. Da se vidi na kraju balade ko je fasovo go, nije da priti. Ali, a i ne samo da ne priti. Bože moj, ovo mora je prišto. Mi joj mogu javnu. Moje Hasa kamp, bil na kampu ljetos. Znate da je Hrvatska, evo Šuker to zna, da je Splitska regija najbolje. Dolaze ljudi koji će biti Dioklecijanu palaču, naravno. Nisu više se grmalji na nego gospodi na moru. I pitaju Mujo, pita ga Hasa, Jarane, kako si ti proveo u kampu u Makarskoj? Kaj imao ga ti isto 43. Kako 43? Italijani i Švabe, kaže, u hoteli i mi u šumi. Nagrada, poklon paket Kesli. To će tek biti kod glavne nagrade. Čestitamo u svakom slučaju. Čestitamo. 0-0-0. 8-6-1. Hvala lijepa, čestitamo. Idemo. U redu je. Tu je gospodin Raspudić. Dobitnik će svoje podatke ostaviti i onda će to biti realizirano preko zračne luke, zračne luke Mostar, rad Srećka Sniškovića. Hvala gospodinu Jeliću, hvala upravi i svim djelatnicima Hrvatskog nogometnog kluba Široki Brijeg. Ja ovog trenutka govorim da ovaj dar večeras nisam u potpunosti zaslužio. Zato najavljujem i obećajem sljedeći put bit ću puno kompetentniji, jači i snažniji i zato se vidimo Mio, mogu li još jedan put reći u Jabuci sa 506.
sportske oduševljenje. Kako i ne bi. 7 dana zabrila osoba u Lutu. Dare Getura. Molim vas, ovdje, samo malo ovdje. Osam prije četiri, čestiti. Evo na najljepši način okončavamo ovo izlačenje nagrada. Završavamo tombolu, iskrene čestitke. Hvala vam lijepa. Dolazimo u punom bendu, punom sastavu, u punoj opremi. Ovi momci su večeras vrhunski. Za ovo malo ovdje muškog društva su bili fenomenalni. Jedan veliki pljesak lijepo molim. A bio da mi ne bi na kraju ostali ono da nismo za naše goste, kako si rekao tamo, Ličko-senjska županija, Rijeka. Jel, pomali smo. Kapela. Da nam gdje pa ćemo se izboriti. Ajmo Rijeka! Preko kapele, ličke dobre su mene, pravo su cune jarove. Preko kapele, ličke dobre su mene, pravo su cune jarove. Pregazit ću kapelu, liču varu zelenu, poljubit ću cunu malu. Pregazit ću kapelu, liču varu zelenu, poljubit ću cunu malu. Ajmo, ajmo, ajmo! Ajmo, pjevamo, ajmo, za naše goste! Ličko srečka, Prigorsko-goranska županija. Slavoniju smo imali, svi su dragi naši gosti, svaka čast. Cura u garama, sve je red u marama, jer je piju čekala. Cura u garama, sve je red u marama, jer je mene čekala. Liču varu zelenu, poljubiću cunu garavu. Pregazit ću kapelu, liču varu zelenu, poljubiću cunu garavu. Poljubiću cunu garavu. Dragi moji, hvala lijepo, evo sami ste vidjeli.